Župa Jelaške prostire se na rubnim obroncima Konjuha i Zvijezde u dolini Krivaje, na prometnom potezu od Olova prema Zavidovićima. Središte je župe u selu Stojići. U tom je selu župna crkva posvećena uzvišenju Svetog križa. Župa trenutno broji nekih 60 vjernika koji su aktivni što se tiče i filijalne crkve i župne crkve, općenito župe. Od mladih što imam, to su dvojica dječaka, dečkića. Jedan je 7. razred sada u osnovnoj školi Vozovuća, područna škola Ribnica, kojom ja predajem vjeronauk 2 sata tjedno. A drugi je dječak koji ide u srednju školu, 2. razred u Zavidoviće. To je sve što ima mladih što je ostalo. Prije rata je bilo nekih 900-tinjak vjernika, sada je to sve raseljeno, već je i 2. i 3. generacija odrasla po Evropi. Nisu ovdje baš česti gosti, pa se raduju našem dolasku. I odmah na početku Mijo Pejić nam kazuje zanimljivu crticu iz povijesti župne crkve. Tu sam i odrasao u crkvu i bilo nas je 9 djece. Otac se borio za crkvu, stalno je pomagao u crkvu. Šta god je trebalo i tako da sam i ja naslijedio od njega i crkva kad je rađena, nešto malo pamtim, vozio se kamen od gore se cijepu, tamo gore na onome brdu i to sam malo upamtio. Kad se gradila crkva i tako nisam ni znao dok nije ovaj Ilija, jedan svećenik Matanović, stigao tu i on je našao u knjigama da crkva nije posvećena i onda smo se tako dogovorili. On je moja generacija i tako sam ja tu imao želju da budem kum crkvi kad se vršila posveta 2011. i tako je to bilo. Gospodin Pejić inače, radeći sa suprugom Finkom u Švicarskoj, izgradio krasnu kuću odmah ispod župne crkve. Bliži se mirovina, pa će se uskoro oboje skrasiti ovdje otkud su i potekli. Na radost župnika, jer za ovo vrijeme koliko je u Jelaškama, vidio je koliko Pejićima znači i rodni kraj i njihova župa. A isto vrijedi za Augusta Matičevića iz Careve Čuprije, koji je također pred mirovinom koju je zaradio u Njemačkoj. Pa župa se nalazi na području općine Olovo, okružena je muslimanskim življem. Župljani nemaju neke posebne probleme zbog kojih bi trebali stavljati posebnu problematiku. Priča o Jelaškama nepotpuna je da kako bez fra Matije Divkovića, oca bosanske književnosti i sina ovoga kraja. Dojem je, međutim, kako je fra Matija prilično zaboravljen u današnjoj Bosni i Hercegovini. Gotovo svugdje osim u Zavičaju. Ovaj dom fra Matije Divkovića, znači izgrađen je 2005. godine i blagoslovljen, posvećen tu u Jelaškama pod vodstvom veličasnog Marinka Mrkonjića, tadašnjeg župnika. A 2011. je bila velika proslava u biti u Jelaškama i simpoziji o fra Matiji Divkoviću i svemu onome što je on učinio za bosansko-hercegovačku i hrvatsku književnost u Bosni i Hercegovini. Nažalost, vrijeme iza nas obilježio je i rat. Groblje i spomenik braniteljima iz Domovinskog rata kod filijalne crkve Bezgriješnog srca Marijina u Ivanovićima svjedoče o tom tragičnom periodu. Župa uzvišenja Svetog križa u Jelaškama, znači, ima i svoju filijalnu crkvu koja se nalazi u mjestu Ivanovići. Župi Jelaške, župi uzvišenja Svetog križa i župnoj crkvi u Jelaškama gravitiraju 2 sela, to su Careva Čuprija i Stojičići, a ovdje u filijalnoj crkvi u Ivanovićima gravitira 6 sela, to su Borkovica, Dištica, Maoča, Stipin Han, Ivanovići i Grgići. Filijalna crkva u Ivanovićima izgrađena je nakon rata pod vodstvom veličasnog Marka Stipića i župljana koji borave u ovih 6 sela.
posvećena je bezgrešnom srcu Marijinu. Tu se nalazi u Ivanovićima spomenik za branitelje iz zadnjeg domovinskog rata. I svake godine je misa za pokojne branitelje nedjelja najbliža Ilini. Nije se lako probiti do Jelašaka vijugavim trošnim putem koji se ugurao u dolinu Krivaje, stiješnjen stoljetnom šumom i prijetečim stijenama. Ali kad stignete, onda vam se odavde ne ide. A oni kojima su ovdje korijeni, a koje je život odnio u daleki svijet, nikada ne zaboravljaju zavičaj, te tko su i što su. I uvijek se vraćaju na očevinu.